zdravo svima kamilica je zbog svoje ljekovitosti štovana u drevnom egiptu iznad svih ostalih biljaka egipatske plemkinje su njene latice koristile u različitim preparatima za ljepotu grčki doktori prepisivali su je kod vrućice i ženskih bolesti primjena kamilice je široka od brige za ljepotu pa do ozbiljnih tegoba kao što su grčevi, upale, alergije, pomaže probavi, poboljšava funkciju jetre i olakšava menstrualne bolove. Ovo su samo neke dobrobiti kamilice. A kako bi saznali kako se pravilno priprema i koristi, ostanite sa nama do kraja videa. Čaj od kamilice. U šerpicu sipajte 250 ml vode i stavite na ringlu da proključa. U filter ili u šulju stavite jednu do dvije supene kašike cveta kamilice. Kamilicu prelijte proključalom vodom, promiješajte i ostavite 30 minuta da odstoji. Procijedite i popijte. Kamilica se smije biti svakodnevno, ali nemojte pretjerati u količini. Oblozi od kamilice Preko jedne pune kašike kamilice prelijte jednu četvrtinu litre kipuće vode. Ostavite kratko da odstoji, procijedite i od toga napravite tople obloge. Oblozi od kamilice koriste se za snižavanje temperature kod podočnjaka i infekcija oka te za brže zarastanje rana. Kupka od kamilice 100 grama kamilice prelijte litrom ključale vode. Procijedite i razrijedite s 30 litara tople vode. Ova kupka je odlična za zatvor, upalu mjehu želučane probleme i hemoroide. Ovo su samo neke od dobrobiti kamilice. Ukoliko vam se dopa ovaj video obavezno pogledajte i ovaj video koji vam predlažemo.